Proljetno majsko kišno poslijepodne. Završila sam rad na laptopu, osjećajući se umorno, ali ispunjeno. Kiša je lagano napunila zrak, a miris mokre zemlje i cvijeća ispunjavao je vrt oko kuće. Prije nego što pokupim suhu odjeću sa sušila, odlučila sam napraviti kratku šetnju kroz vrt nakon što je padala kiša. Na našem balkonu tek posađeno cvijeće koje je, iako još uvijek mlado i nježno, već počelo da napreduje. Iako je priroda trebala tu kišu za rast, sklonili smo cvijeće s balkona u jednu stranu kako bismo ga zaštitili od neprestane kiše i mogućeg oštećenja. Znali smo da će mu biti bolje pod krovom dok se vremenske neprilike smire. Ovaj period kiše podsjetio me koliko je priroda snažna i koliko je važno paziti na ono što volimo, čak i kada se čini da je sve na moment privremeno. Uživajući u svježem zraku i mirisu proljetnih biljaka, kapice su još uvijek klizile po lišću i cvjetnim laticama, a ptice su pjevale kao da slave proljetnu obnovu. Nakon što smo pažljivo odabrali i posadili mnogo cvijeća i ukrasnih biljaka u našem vrtu, odlučili smo da je vrijeme da dodamo i nešto posebno. Tako je u naš vrt stigla nova biljka, japanski javor ili crvenolisni javor, kako ga često zovu. Ova biljka je prava ljepotica sa svojim sjajnim crvenim i zelenim listovima koji se mijenjaju tokom godine, dajući vrtu poseban šarm i živopisnu boju. Zasada je mjesto za ovu prelijepu biljku ili drvo u velikoj posudi, jer želimo da je pažljivo njegujemo i da joj pružimo idealne uslove za rast. Posuda je smještena na sunčanoj strani vrta gdje će dobivati dovoljno svjetlosti, ali i zaštitu od jakih vjetrova. Ovaj japanski javor će sigurno biti poseban ukras u našem vrtu. S njegovim šarenim listovima i laganim šuštanjem na vjetru unijeće dozu elegancije i mira. Veselim se danima kada će potpuno porasti i kada će nam se njegovi crveni listovi divno isticati među drugim biljkama. Sigurna sam da će ovaj novi stanovnik našeg vrta postati omiljena atrakcija i da će nas svakodnevno oduševljavati svojom ljepotom. Dekoracija od moje komšinice Suade iz mog rodnog mjesta je zbog vjetra imala malu nezgodu koju ću brzo popraviti.
Dok se đulbe šećera ruža priprema za svoj cvat, irisi već svojom plavom bojom krasi vrt. Njihove nježne latice blistaju na suncu, a miris koji se širi je tako umirujući. Vajgela i jasmin, ukrasno drveće koje smo uboli u zemlju u jesen, se već ovako maleno sprema za cvatnju. Nekoliko ih je uništio mraz, ali se iskreno nadamo da će i oni preživjeti. Majski vrt nakon kiše odiše posebnim sjajem. Zrak je pun svježine, a kapljice vode kao biseri prekrivaju svaki list i cvijet. Zeleno lišće, ranije umorno i pritisnuto težinom vlage, sada se sjajno presijava. Orlove kandže pored drvene ljuljaške se spremaju za cvatnju, čijim se opojnom mirisu posebno radujemo uz večernja druženja. Nove biljke koje sam sijala su izvirile već odavno iz zemlje i čekaju svoje mjesto u vrtu.
Ovo je jedina šparoga preživjela u vrtu. Kopar u Gredicama fino napreduje, a ovaj dio vrta čeka također na svoje nove biljke. Dio rukole sam ubrala, a ovaj dio ću prebaciti na novo mjesto u vrtu. Sve je probuđeno, sve je svježe i novo, kao da je vrt sam sebi udahnuo novu snagu. Ovaj majski osjećaj proljeća nakon kiše toliko je dubok i toliko je jednostavan. Proljetni naš skroman vrt poslije kiše koji njegujemo već s proljećem, ulaskom u 4. godinu, možda nije nešto posebno za nekoga, ali za nas nije samo mjesto gdje uzgajamo biljke, već i mjesto gdje učimo kako priroda funkcioniše i kako je važno da je čuvamo. Tokom šetnje opet je počela kiša, pa sam se vratila u topli dom i kuhinju gdje je uslijedilo pripremanje večere kao jednog starog deserta po receptu moje svekrve, kod nas poznat kao varene hurmašice. Nakon što isjeckam luk, ispržit ću ga, nakon toga dodati mljeveno meso, a nakon toga domaći paradajz i celer iz zamrzivača, kao i začine.
U međuvremenu makaroni će biti brzo gotovi. Dok se jelo blago grčka, u jednu šerpu ću pripremiti tijesto za desert, a u drugoj šerpi ću sastaviti vodu i šećer kao prelijev nakon što hurmašice budu gotove. Sa pažnjom sam miješala sastojke, a divni mirisi su ispunjavali kuhinju.
Dok su se hurmašice hladile, osjetila sam toplinu doma i zadovoljstvo što sam uspjela spojiti proljetnu svježinu, kišni dan i mirnu večer u obiteljskom okruženju. Ova jednostavna, a tako posebna večer pružila mi je osjećaj sigurnosti i radosti koju samo dom može pružiti. Nakon što sam servirala večeru, u svoj tanjer ću dodati rukolu, a sin i suprug će taj dio obroka preskočiti ovaj put. Volim ovog hurmašića. Evo, hurmašići. Film. Ne, malo nađi sam i joj zejda, ali što su još ne. Savijanje čiste odjeće, večernja kafa uz desert i TV. To je možda jednostavna i rutinska slika, ali u njoj se krije mir i toplina. Ušuškanost, udobnost sobe, dok klima uređaj tiho šušti, stvara osjećaj opuštanja. Ovo nije spektakularan događaj, ali je to trenutak u kojem se spoznaje jednostavna ljepota svakodnevnice, ljepota običnih trenutaka koji čine naš život.